Brojne tvrtke prepoznale su kvalitetu naših proizvoda. Prepoznajte ih i vi. Tinte, toneri i sav uredski materijal po povoljnim cijenama. Mogućnost dostave u cijeloj Hrvatskoj. Epitoneri. Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Putevima korijena. Velika mi je čast predstaviti svog današnjeg gosta koji će mi govoriti malo o Bošnjacima u Hrvatskoj. On je Hamdija Malić i on je predsjednik udruge Bošnjaka branitelja sudionika Domovinskog rata Republike Hrvatske i predsjednik Sabora bošnjačkih asocijacija Hrvatske. Dobrodošli na TV Plus. Nadam se da nisam nešto fulala sad u ovoj velikoj najavi. Prije svega, dobar dan vama i vašim gledateljima. Dobro ste to rekli, sve tako kako je. I uglavnom je to to. To je to. Ali niste vi samo to što sam ja nabrojala, vi ste i odvjetnik po struci. Pa ja u profesionalnom smislu bavim se odvjetničkim poslom već 10 godina, a prije toga sam radio mnoge druge poslove u gospodarstvu. Moju radnu karijeru sam inače počeo u Bosni i Hercegovini, u Cazinu, u jednoj tvornici kartona i ambalaže kad je počela se graditi, još zatim i u medicinskom centru. Onda sam nakon toga ošao u saveznu vladu bivše države da bi poslije toga vratio se u gradsku plinaru Zagreb. Iz gradske plinare Zagreb nakon 3 godine otišao u jednu građansku firmu na čelo kao generalni direktor. Nakon toga sam otišao u Veliki Gavrilović u Petrinji gdje sam bio direktor vanjske trgovine i predsjednik holdinga pred sam Domovinski rat, da bi u ratu bio sudionik kao zapovjednik postrojbi Hrvatske vojske. Ja sam bio inače rezervni oficir bivše na škola rezervnih oficira iz Bileće. Poslije rata sam opet otišao u Gavrilović i radio 4 godine kao član uprave holding kompanije Gavrilovića. Nakon toga u jednu građevinsku tvrtku za komercijalnog direktora i obnovili smo dobar dio Banovine. Među inim i posebno mi je drago i čast što sam bio sudionikom obnove crkve Svetog Lovre u Petrinji. Da bi nakon toga otišao za predsjednika nadzornog odbora Planike, gdje sam radio oko 1,5 godine. I onda sam otvorio odvjetnički ured i danas se bavim odvjetničkim poslom i radim, imam svoj odvjetnički ured ovdje u Zagrebu. Vi imate nekoliko života ili je to sve u ovom jednom životu? Pa zavisi koliko čovjek sebi može dinamizirati vremensko razdoblje od rođenja do danas i od onda kad počne da radi ili kad završi određenu školu i profesiju i zvanje, kad stekne, to onda u taj sadržaj, u taj vremenski raspon i razdoblje može strpati puno toga ako želi. Ne mogu ne spomenuti, sad kad smo pričali malo neformalno, rekli ste da ćete raditi sve do groba, do 2037. Pa ja to ovako kad razgovaram sa mojim prijateljima i ljudima koji su dobronamjerni, a ja mislim da su uglavnom ljudi dobri ili bolji. Onda to tako i tvrdim, ja zaista osjećam se tako jednom osobom gdje mislim da sa radnog mjesta pravo idem u groblje. I ne mislim da ću ikad ići u mirovinu, jer bar za sada nema nikakvih želja za tako nešto, jer jednostavno sam takav energija i osoba sam koja želim samo da radim i nakon toga opet da radim. Vratimo se nacionalnim manjinama. Vi ste jedan od Bošnjaka u Hrvatskoj. Koliko ih ima po zadnjem popisu stanovništva? Imate li broj? Pa negdje oko 50.000 Bošnjaka ima u Republici Hrvatskoj, s tim što se nisu svi izjasnili kao Bošnjaci. Zašto se manjinci ne izjašnjavaju na popisima stanovništva? Prvi problem je i najveći problem je, ja mislim, isključivo u samim ljudima. Znate, ljudi iz razno raznih razloga i okolnosti, ovakvi ili onakvi, smatraju da mogu ostati, da hoće da ostane ono što su oni navikli da budu. Često, recimo, moji Bošnjaci kažu, ja sam musliman, bio ostao, bio moj djed, bio moj otac i tako dalje, i hoću biti ja. Nacija musliman ne postoji, to je više pripadnost jednoj vjerskoj, teološkoj jednoj provijenciji, nego što je to inače nacionalnost. 90. godina, kad je Bosna i Hercegovina izdvojila se iz sastava bivše Jugoslavije, kad je stvarana kao država, onda su tamo propisima utvrdili Bošnjaka kao naciju. Međutim, nije to utvrđeno tada. Bošnjaci kao nacija su postojali još za vrijeme Austro-Ugarske i za vrijeme još Osmanskog carstva. S tim što u vrijeme Austro-Ugarske Bošnjaci su bili i katolici, i pravoslavci i muslimani.
I svi su se, znači, po nacionalnom smislu tako izjašnjavali, a po vjerskom bi bio musliman, pravoslavac ili katolik. Ovdje Republika Hrvatska je zaista izgradila visoke civilizacijske standarde, počevši od Ustava pa Ustavnog zakona o nacionalnim manjinama, prema kojima bilo koja nacionalna manjina, kad bi tražila razlog da nešto kaže protiv takvih propisa, teško bi ga našla. I mislim da je hrvatsko društvo u europskim okvirima, pa čak i u svjetskim, jedno od društava sa najvišim civilizacijskim standardima kad su u pitanju uređeni odnosi nacionalnih manjina i njihovih prava, obveza i odgovornosti. Drugo je pitanje koliko pripadnik nacionalne manjine ili svi zajedno određene nacionalne manjine konzumiraju te kvalitete koje je Hrvatska država napravila i koje je ovdje Sabor Hrvatske donio te zakone i ustavne propise. Kad gledamo i poredimo to sa europskim zemljama koje su iznad nas ekonomski razvijenije, koje imaju daleko dulju tradiciju u demokratskom razvoju svojih odnosa nego što mi to imamo, onda je teško naći u tim takvim razvijenim zemljama tako dobre propise i standarde kao što je to učinila Hrvatska i uredila i priredila i stvorila pretpostavke da zaista čovjek može da bude ono što on to želi. Žive li Bošnjaci u Hrvatskoj svoju vjeru i svoje običaje? Moramo poći od 916. godine prošlog stoljeća, jer je Hrvatska jedna od prvih država na tlu Europske zajednice uopće Europe, koja je islam priznala kao religiju, kao službenu religiju na području Republike Hrvatske. To je urađeno na prijedlog poznatog političara dr. Ivana Ribara uz potporu pripadnika političke provijencije Ante Starčevića. I Hrvatski sabor je 1906. godine takvu donio deklaraciju kojom islam prizna kao službenu religiju. Tako da u Hrvatskoj muslimani zaista nemaju nikakvih razloga za bilo kakvu zabrinutost, niti imaju bilo kakvih zapreka da slobodno upražnjavaju svoju vjeru. Ostalo to potvrđuju Islamski centar u Zagrebu kao jedan od najboljih i najbolje organizirani centar uopće na području Europe. Evo sad se radi na Rijeci, jedan moderni islamski centar koji će opet biti praktično rame uz rame islamskom centru ovdje u Zagrebu. Već postoji džamija u Gunji, radi se i u Osijeku, imate sve međlise ili te manje, kako bih rekao, prostore u kojima se na području Dubrovnika, području Splita, Pule i tako dalje upražnjavaju vjerske slobode i ti vjerski običaj muslimanske nacije, tako da zaista što se tiče tog dijela nema nikakvih problema kad je u pitanju Hrvatska država i odnos Hrvatske države prema islamskoj religiji i muslimanima kao stanovnicima Republike Hrvatske. To vjerovatno proističe iz toga što su i muslimani, pogotovo mi Bošnjaci ovdje koji smo naslonjeni praktično na Hrvatsku, i Hrvatska i Bosna i Hercegovina su praktično nalijepljene jedna na drugu, da to tako prosto kažemo, i puno toga uzajamno mogu napraviti više i šireći te odnose dobro susjedski u prvom redu, a pogotovo iz toga što ovaj muslimanski dio stanovništva ili Bošnjaci koji su porijeklom iz Bosne i Hercegovine su dali svoj jedan određeni obol i doprinos u stvaranju same Republike Hrvatske. Imamo nekoliko povijesno i crnih promašaja, ja bih rekao, to su dva teška povijesna promašaja. To je recimo 40. godine kada su muslimani i Hrvati na svu sreću manjina ošli i opredijelili se na jednu političku opciju kako su bili fašizam, ustaštvo i tako dalje. I imamo ovaj sada nesretni sukob u Domovinskom ratu koji nam nije trebao nikako, nije se smio dogoditi ni pod kakvim uvjetima, ali se je nažalost dogodio. Prijateljstvo ova dva naroda seže u daleku prošlost, još od Husejna kapetana Gradaščevića, kada je on digao bunu protiv Osmanske carevine, onda su Hrvati katolici iz Osijeka primili ga kod sebe i tako ga spasilo sultanove sablje. Nakon toga se to prijateljstvo razvija kroz dugi niz godina i potvrda tog prijateljstva je susret generala dviju vojski, Atifa Dudakovića i našeg Marekovića, na Koranskom mostu kod Raštela, ovdje na granici Bosne i Hercegovine i Hrvatske, ovom sad Domovinskom ratu. Zatim smo mi ovdje razvili suradnju kao branitelji, čiji sam ja također predsjednik Udruge Bošnjaka branitelja, sa nizom udruga iz Hrvatske, tako da posjećuju Bosnu i Hercegovinu, a jedna od najvećih posjeta koja ikad u povijesti se dogodila jeste posjeta hrvatskih generala na čelu sa generalom Špegeljem Cazinskoj krajini, odnosno Unsko-sanskom kantonu, što se dogodilo 2008. godine. I uzvratna posjeta takve iste eminencije ovdje Hrvatskoj gradu Zagrebu, koja se dogodila 2009. godine. To sve potvrđuje
da suradnja i odnos Bosne i Hercegovine treba biti, može biti bolja nego što je sada, a isključivo je i mora biti danas sutra na višem nivou nego što je to sad. Jer bez te suradnje nema ovdje ni dobrih odnosa, niti u ekonomskom, niti u političkom, niti u bilo kakvom drugom smislu. Osim toga, mi moramo da kažemo i to da je dobar dio Bošnjaka ili Bosanaca, ranije kako se zvali muslimani, ovdje praktično ostavio svoj puni radni vijek koji su radili u velikim građevinskim tvrtkama, kao što je bilo Hidroelektra, Industrogradnja, Gortan, onda Međimurje i tako dalje, da ne nabrajam, koji su radili, gradili u novogradnji, ovdje stvorili i napravili praktično puno, dobar dio ovih nebodera koji su po Zagrebu izrađeni i tako dalje, naučili su on tu puno iskustva, tako da danas mogu u Bosni i Hercegovini sada raditi posao za koji su ovdje osposobljeni. I nikada praktično Bosanac nije naslanjao se na bilo koju regiju na području bivše Jugoslavije više u odnosu na Hrvatsku i uvijek smo gravitirali ka Zagrebu, zatim Ljubljana, Austrija, Njemačka i tako dalje. Vi kao predsjednik udruge Bošnjaka branitelja Domovinskog rata u Republici Hrvatskoj, kako udruga djeluje? Imali smo priliku vidjeti da je prošle godine u lipnju 21. dobili ste spomen obilježje u Hrvatskoj. To ste rekli da je to nešto najveće u cijelom svijetu. Udruga Bošnjaka branitelja Domovinskog rata je organizirana po teritorijalnom principu, znači svaka županija ima svoj ogranak i imamo udrugu ili na nivou države sa sjedištem u Zagrebu, Novoj cesti 4. Udruga sa trenutno broji oko 4100 članova. Nas je 25.000 bilo u Domovinskom ratu Hrvatske, od toga je 1100 položilo život za domovinu Hrvatsku. I 90. godina, kad je došlo do raslojavanja bivše države, mi ni u jednom trenutku nismo se dvoumili na koju stranu trebamo krenuti. Otišli smo goloruci, kao i Hrvati katolici, zajedno sa Hrvatima da branimo Republiku Hrvatsku. Smatrali smo to kao naš civilizacijski pravac i kao naš doprinos civilizacijskoj težnji hrvatske nacije od 9. stoljeća pa na ovamo, da stvore svoju državu i da budu svoje na svome. Mi smo dali svoj određeni takav kakav jesmo i toliki koliki jesmo doprinos tom rezultatu. U ime toga i kao zahvalnost hrvatski narod ili hrvatska nacija se odužila Bošnjacima, sagradivši spomen park i spomen obilježje ispred Islamskog centra u Zagrebu na oko 11.000 četvornih metara površine, gdje je popisana su sva imena od 1100 poginulih i da je zaista jedno monumentalno zdanje kako nema niti u Bosni i Hercegovini i to kako prije ovog rata, ni nakon ovog rata, a niti bilo gdje u svijetu. I ovo je najveći spomen park i spomen obilježje koji je ikada i gdje podignut Bošnjacima. Jeste ponosni na to? Ja sam preponosan na tako što i koliko god se mi puta i htjeli i pokušali zahvaliti hrvatskoj naciji, teško je to učiniti bilo kakvim činom, a neka naša najveća zahvalnost, što i jeste u naravi, bude to što smo zaista 91. godine opredijelili se i zajedno sa Hrvatima ušli braniti državu Hrvatsku, obraniti je, stvoriti je i ona je takva kakva jeste. Stvorili smo jednu državu koja zaista civilizacijske standarde upražnjava, a da je to tako, jeste i potvrda toga što je islamska zajednica kao vjerska zajednica ovdje ima ugovor sa Republikom Hrvatskom, isto kao i Katolička crkva. I znači, Hrvatska počiva na jednim civilizacijskim standardima i dostignućima. Ja sam ovdje dužan da kažem da posebnu zaslugu u izgradnji spomen parka i spomen obilježja ima gospodin gradonačelnik Bandić u Zagrebu i gospođa Jadranka Kosor kao tadašnja ministrica branitelja, koja je prvi put u povijesti ljudskog roda omogućila da Bošnjak branitelj na teret sredstava ministarstva ode na hadž u Mekiju na to hodočašće. Nije zapamćeno u povijesti ljudskog roda. Jedan ide godišnje, jel? Jedan ide godišnje. Nije zapamćeno u povijesti ljudskog roda nikada i nigdje da je jedna katolička zemlja, a Hrvatska to nesumnjivo jeste, jedna od vodećih katoličkih zemalja u Europi, šalje pripadnika druge vjere na hodočašće kako je, evo, hadž kad su pitanje muslimani. I zato smo zahvalni posebno i to shvaćamo kao dio priznanja onome što smo mi dali za Republiku Hrvatsku. Međutim, ja isto moram da kažem da to za nas Bošnjake predstavlja jednu veliku obvezu i odgovornost i da mi kao građani moramo učiniti sve
da u Hrvatskoj, poštujući ustavno-pravni poredak države, i radimo i gradimo što najbolje možemo i umijemo i da zaista učinimo sve da budemo civilizirani pripadnici ove velike zajednice koja se zove Hrvatska, doprinoseći time da Hrvatska danas sutra ulaskom u Europu kao država koja će biti sutra članica Europske zajednice od 1.7. ove godine, na što smo mi ponosni, gdje smo dali posebno i svoj određeni doprinos, time da ova zajednica bude još bolja, još kvalitetnija, još sretnija, da omogući još bolji život svim stanovnicima koji u njoj žive, bez obzira koje vjere, koje nacije i kome pripadaju. Ja sam uvjeren da će to Hrvatska uvijek činiti da čini i da može i može uvijek biti bolje nego što jeste sada. Sad ću se malo vratiti, kao što ste rekli, kako je nevjerojatno da jedna katolička zemlja šalje muslimana, to je mogućnost da ide na svoje hodočašće. Do kad će to biti nevjerojatno i zašto je to nevjerojatno? Pa gledajte, nevjerojatno je zbog toga što je do sada u povijest tako nešto nije zabilježeno. I ovo ja smatram kao jednu razinu ljudske civilizacije koja se prvi put rađa u povijesti ljudskog roda. I drago mi je što mogu reći da su taj standard postavili upravo Hrvati. Jedan mali narod koji se može ponositi takvom jednom dušom, srcem, bićem u svijetu kao primjer kako se jedna većinska nacija odnosi prema manjini koja je u datom trenutku zaista stavila se na raspolaganje i pomogla u onom što su Hrvati stoljećima težili. I zbog toga ja to smatram time. Inače, nije zabilježeno da ikada bilo koja nacija druga šalje drugu vjeru ili naciju na takva hodočašća kao što je nivo Hadža, kao što je nivo Lurda, ne znam, odlazak u Rim i tako dalje. To nije zabilježeno nigdje, a ovdje je to ipak zabilježeno. Ja sam na to preponosan i zahvalnost pripada Jadranki Kosor koja je to prva uradila. Kao što pripada zahvalnost gospodinu Bandiću što je uložio zaista sebe i oko sebe masa tih ljudi i organizirao puno toga da se sagradi spomenik i teško mu se možemo zahvaliti i odužiti, a možemo mu se odužiti samo znači, ako postavimo standarde koje ova država postavlja i zakonima i pravila koja postavlja grad Zagreb, pa gdje smo evo sad i odazvali kad je bilo čišćenje snijega, branitelji isto su se uključili da odemo da pokažemo hvala između ostalog i za to što ste tad bili tako kak jeste. Šta je Sabah? Sabah je skraćenica od Sabora Bošnjački asocijacija Hrvatske. Znači, u prijevodu, evo, kad uzmete ta prva slova, Sabor, znači sa, bah, ili ovo b, b, sa, bah, asocijacija a, Hrvatska je Hrvatska. Sabor Bošnjačke asocijacije Hrvatske, ili u prijevodu, po islamskoj vjeri, znači zora, ili svitanje, osvit, ili jutro i tako dalje. I vi ste tamo predsjednik. Ja sam, eto, sticajem okolnosti, predsjednik Sabora Bošnjih asocijacija. Mi imamo unutar tog Sabora Bošnjih asocijacija 24 udruge koje su se udružile u tu instituciju. Znači, nije to osnovana institucija od 3 člana ili nekoliko ljudi, pa su osnovana Sabor, nego su udruge koje postoje, egzistiraju, udružile se u Sabor Bošnjačke asocijacije Hrvatske, u njih su udruženi udruge Bošnjaka branitelja Domovinskog rata Hrvatske, iako svaka ta udruga u principu djeluje neovisno i samostalno, ali imaju određeni sporazumi, odnosi, a to je urađeno da bi na bazi određene međusobne suradnje obilježavali određene zvanične bilo blagdana ili datume iz naše novije prošlosti, kad je u pitanju i domicilna država Bosna i Hercegovina i kad je u pitanju sama Republika Hrvatska i da kad organiziramo određene kulturne manifestacije ili bilo kakve druge oblike suradnje unutar bošnjačke zajednice ili sa drugim nacionalnim manjinama, onda znači u svakom slučaju je racionalnije ako ne se više na okupu nego ako jedan samo vodi pa onda jedan teško može čovjek od toga napraviti, a svi ljudi sve naprave, svi ljudi uvijek, svi mogu i tako dalje. E, mi smo skoro imali smotru folklora koja je postala tradicionalna u dvorani Cibona, to je bilo prošle godine u 11. mjesecu, gdje je bilo negdje oko 3-4 tisuće prisutnih Bošnjaka i građana Republike Hrvatske, gdje smo imali kulturno-umjetnička društva bošnjačka sa područja Republike Hrvatske, kulturno-umjetnička društva iz Slovenije, iz Srbije, zatim
kulturno-umetničko društvo domicilnog naroda ili naroda hrvatskoga, to je kulturno-umetničko društvo Ivan Goran Kovačić iz Siska, i imali smo jedno kulturno-umetničko društvo češke nacionalne manjine. Osim toga, da ne bi mi samo ovdje kazali kako mi znamo igrati kolo, mi smo organizirali jednu izložbu rukotvorina, stvaralaštva, slika, umjetnina, zatim knjiga, pisaca, pjesnika i tako dalje, i određeni tamo, hajmo reći, vrijednosti koje pripadaju baš autentično bošnjačkoj nacionalnoj manjini, što je bilo u auli Velike dvorane Cibona. I ovo sam dužan opet da se zahvalim gradu Zagrebu i našem gradonačelniku Bandiću, koji je omogućio da se u takvoj jednoj dvorani kakva je Cibona, što je jedna od najeminentnijih sportskih dvorana u evropskom okruženju, održi jedna takva manifestacija gdje smo imali zaista velik broj prisutnih gostiju i uzvanika, zatim javnih i političkih radnika Republike Hrvatske i grada Zagreba i iz Bosne i Hercegovine. Nekako nas sve spaja hrana. Mi volimo vaše pite, bureke, urmašice, šta li još svega ima? Teško je nabrojati šta ne imamo. Aha, šta nema. Ali ima toliko jela koja su autentična ili su podrijetlom iz područja, recimo, evo, koje su teritorijalno Bosne i Hercegovine. Može li se negdje to kušati? Imate li kakve? Ovdje imate dva restorana koja su ovako, ajmo reći, baš specifično organizirana na proizvodnji takve hrane. Zove se Sofra u naselju Borovje ovdje u Zagrebu. I ima jedan restoran u islamskom centru Džami gdje može doći kogo želi, gdje su baš autentična bosanska, odnosno bošnjačka jela. Od bosanskog lonca, koji ste vi sigurno čuli, koji je jedno specifično jelo sa žlicom koje je puno povrća mesnih proizvoda i zaista jedno karakteristično za isključivo. Zatim tamo imate hrumašice, imate te sve moguće baklave i razne vrste slatkiša ili tih kolača koje su inače proizvode i koje se utenče za područje Bosne i Hercegovine, a tu se radi i tu možete uvijek to probati. Evo, preporučamo, kad god hoćete možemo otići i zajedno, a možete i kad niste, slobodno otići u restoran, je otvoren za sve građanstvo i ljudi puno tamo dolazi, baš koristi te prigode da to proba i da jede takve vrste hrane. Nadam se da ćemo imati priliku napraviti jednu emisiju upravo o autentičnim jelima. Pa evo, mi bi bili počašćeni time, recimo mi vas evo i pozivamo ovom prilikom, kada evo nađemo zajednički termin, da posjetite te bošnjačke asocijacije gdje se mi nalazimo. Mi ćemo tada se organizirati na način da zaista možete i snimiti i prezentirati javnosti u Hrvatskoj tu autentičnost koja je specifična sigurno u odnosu na određene vrste hrana i jela kao što je ovdje na području Hrvatske. Kao što su ova jela i hrana specifična recimo za bošnjačke pojmove, tako je i ovo i tako redom. Ali u konkurenciji jedno drugo kad se nadmeće, znate, teško bi se sad čovjek opredijelio koje bi više jeo i šta je bolje, jer jedni drugi majstori i kuhnje i kulinarstva, ali je zaista uživati u konzumiranju jedne i druge vrste jela i hrane. Gospodine Hamdija, hvala vam na ovom razgovoru, bilo je zanimljivo. Hvala što ste došli na TV Plus. Surađivat ćemo još. Evo, pozvali ste nas da probamo vaša tradicionalna jela. Mi ćemo se odazvati. Mi bi Bošnjaci rekli bujrum. To znači izvolite. Prema tome, nadam se da ću imati čast i priliku, eto, dočekati vas u takvom jednom okruženju i na suradnji vas. Zahvaljujem se i vama što ste vam omogućili da malo prezentiram, ispričam ovako nekoliko tih stvari. A u narednom radu će biti više prilika i hvala vam još jednom i vama i pozdravljamo i gledateljstvo televizije i zahvaljujem se svima. Hvala. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja još jednih Puteva korijena. Nadam se da ste naučili nešto novo kao ja. Do iduće emisije srdačno vas pozdravljam.